Braćo i sestre, dragi Božji i hrvatski narode, i ove smo godine okupljeni na ovome svetome hrvatskom tlu, natopljenom mučeničkom krvlju naše hrvatske braće i sestara, kako bismo posvjedočili svoju pobožnost prema blaženoj djevici Mariji i pronašli u njoj svjetlo i utjehu za naš život. Svatko od nas u svom životu ima iskustva radosti i boli, prihvaćanja i odbijanja, uspjeha i poraza. Svatko od nas postaje svjestan koliko nas nesigurnost sadašnjosti i nesigurnost budućnosti čini krhkima. Mnogo je puta kriva riječ u krivo vrijeme dovoljna da uništi odnos prijateljstva i suradnje, a prava riječ u pravo vrijeme i na pravi način može spasiti život i lijek je za dušu. Velika snaga i milost koju imamo u sebi da bismo se mogli nositi s tim slabostima i posrtajima jest Isusova riječ, njegovo obećanje da nas nikada neće ostaviti, da će biti uvijek s nama. Rekao je: ne bojte se, jer ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Dao nam je i svoju majku s križa da bude s nama u ovoj suznoj dolini. Ona nas je okupila u ovako velikom broju danas na radosnoj zahvalnoj euharistijsko slavlje, na veliki dan i blagdan u svima nama dragu Bogom danu Ramsku dolinu. Na Malu Gospu brojni hodočasnici s raznih strana i krajeva, a posebno Ramljaci raspršeni po domovini i po svijetu, ali kuda god idu nose Ramu i ovaj svoj kraj u srcu, i oni se okupljaju danas posebno oko Gospe od milosti, oko svoje Gospe Ramske. Ovdje se moli i slavi Boga. Ovdje hodočasnici traže Gospinu zaštitu u svojim molitvama, u svojim pjesmama, u svojim suzama, svojim krvavim koljenima, svojom pokorom. Ima jedna anegdota koja kaže kako je bolesniku invalidu tinjala žarka želja da prohoda i tražio na sve moguće načine da se to ostvari. I kad je medicina od njega digla ruke, onda se na poseban način još više okrenuo k Bogu. Tako jednom prilikom išao na hodočašće i dok je išao do odredišta vozeći se u kolicima, molio je Isusa da ozdravi. Kako nije dobivao nikakva odgovora, počeo je glasno zazivati Isusovo ime: Isuse, ozdravi me, molim te. Taj je zaziv ponavljao više puta. Već pomalo ljut, odlučio je promijeniti taktiku i pristupiti Isusu smireno, ne kao Bogu, nego kao dijete djetetu. Isuse, ako me ne ozdraviš, kazat ću te majci. To je izgovorio i čudom ustao, kao da nikada nije bio nepokretan. Isus ga je ozdravio. Braćo i sestre, ova simpatična zgoda govori da i nemoguće postaje moguće ako ne posustajemo u vjeri, ali opisuje odnos Isusa i Marije, djeteta i majke, jer znamo nikada, ama baš nikada ne ostajemo bez njezinog snažnog zagovora i bez njezine utjehe. O, koliki su ovdje pred njezinim likom izmolili mir svoga srca, izmolili mir svoje obitelji, koliki su zadobili najpotrebnije milosti, koliki zahvalili za sretan uspjeh opasne operacije, koliki nesmireni našli smirenje, neutješeni utjehu, bolesni ozdravljenje, ili možda je to i najvažnije, u svakome trpljenju strpljenje. Sve ih je ona majka milosti, pomoćnica kršćana, utjeha žalosnih, s ljubavlju slušala, gledala i svemoćnim zagovorom sve potrebno kod Boga izmolila. Posebno danas kada slavimo njezin rođendan, Malu Gospu.
Slaviti rođendane danas je hit i to posebno svi mi u tome sudjelujemo, ali slaviti rođendan osobe za koju znamo da je snagom povjerenja u Boga, skromnošću i otvorenošću mijenjala ljudsku povijest. Biblija, sestre i braćo, Biblija pamti i čuva spomen na ljude dobra, čuva spomen na Mariju čiji rođendan danas slavimo. Možemo je zamisliti kao maleno dijete koje trči oko svojih roditelja koji su je godinama čekali i s radošću dočekali. Od tada pa do danas prošlo je više od 2000 godina, a mi sada živimo u svijetu u kojemu vlada strah od djeteta. Zamislite, koja li je to snaga u današnjem svijetu kojem pripadamo da se suvremena ljudska moć boji djeteta. Današnji svijet strahuje od djeteta. Mi stariji znamo da je bilo vremena u povijesti, ono teško vrijeme komunizma, kada su ljudi bježali od Boga, kada su bježali od istine, ali danas je neko čudno vrijeme u kojemu suvremeni čovjek bježi od života, bježi od budućnosti, bježi od novorođenih ljudi. Kao da svijetom vlada ona parola, čuvajte se djece. Da je dijete opasnost zvuči nevjerojatno. Rekao bi naš poznati sinjski novinar, ljudi moji, je li to moguće? Jesmo li do toga došli da se bojimo djece? Prije kada bi se rodilo dijete, veselje i radost bila bi do neba, a danas se kuka, jao, još jedno siroče, a kada netko umre, onda se veselimo, jedna soba više. Da se veselimo kada netko umre, a da plačemo kada se dijete rodi, to je znak, sestre i braćo, da smo pamet izgubili. Vratimo pamet svijetu na ovaj divan Marijin blagdan, kada slavimo veliku majku, majku koja nas uči da ljubimo svaki svoju majku, da ljubimo majku domovinu i majku crkvu, upamtimo dobru poruku života. Stvoreni smo za život, stvoreni smo za ljubav, Bog nas je upravo zato stvorio nas je za radost, da se radujemo životu, da se radujemo djeci. Danas kada slavimo njezino rođenje, molimo za sve žene i majke, očeve, mladiće i djevojke, da bi vjerovali ne samo u Boga, ne samo u spasenje, ne samo u dušu, nego da bi vjerovali u život. Nama se i u kosti cijeloga naroda i cijeloga svijeta uvlači strah pred smrću. Mi se bojimo gladi u svijetu, mi se bojimo atomskih bombi, mi se bojimo smrti koja se uvlači u naša sela i gradove. Mi gledamo naše prazne kuće, mi gledamo kako se gase naša ognjišta, mi gledamo kako se djeca ne rađaju, mi gledamo kako su nam koljevke prazne, kako nam starci umiru, a mladih je sve manje. Ako želimo živjeti, a pitam se, sestre i braćo, tko to od nas ne želi živjeti, onda treba da ponovno zaživi u našemu narodu volja za životom, da ne budemo više narod koji je upao u crnu točku svoga nataliteta, kada grobovi narastaju kolijevke. Nažalost, to se događa u svim krajevima naše lijepe i neuništive Bosne i Hercegovine i prekrasne Hrvatske. Zamislite, sestre i braćo, u 11. stoljeću isti je broj bio Engleza i Hrvata, a danas 15:1 u korist Engleza. U 14. stoljeću naše kršćanske i narodne samobitnosti nijedan naraštaj hrvatskih roditelja kao ovaj danas nije odlučivao o opstanku ili izumiranju Hrvata. Ako se, sestre, braćo, ne trgnemo, onda i nas čeka ostvarenja tužnoga proročanstva našega pjesnika Silvija Strahimira Kranjčevića, koji pjeva: pružimo si bratske ruke, rastrgane iz daljine, iskopajmo grob si velik s kraja na kraj domovine i lezimo u njeg mirno kao braća zagrljeni, ka živjeti nismo htjeli. Braćo i sestre, dragi moj hrvatski narode, ovo danas tužna srca i plašne duše ističem kada slavimo Mariju i s pravom,
jer životi su nam ugroženi. A ondje gdje se štuje i slavi Marija, štuje se i slavi život. Ondje gdje se propovijeda o Mariji, tu se propovijeda o životu. Tu se njeguje život, tu se podupire život. Ne može se ispovijedati Kristovim vjernikom, štovateljem Marije, majke Boga i Gospodina našega Isusa Krista, onaj koji nije na strani majčinstva, onaj koji nije na strani života, onaj koji nije na strani punih ljudskih prava, već začete, a nadasve rođene djece. O blaženi svi koji podupiru i pridonose da među nama bude života, tolike dobre majke i očevi, bake i djedovi, tete i ujaci, susjedi i prijatelji, što jedni drugima daju uvjerenje da se neće ostaviti na cjedilu, nego da će kad si ustreba jedni drugima pomoći. Možda će netko reći, moj fratre, lako je govoriti, a roditi dijete, odgojiti, izvesti ga na pravi put, to nije nimalo lako. Istina je, ali sestre i braćo, mi nismo samo ljudi da računamo samo s ljudskim snagama. Mi smo Božji, mi smo Marina djeca, mi računamo i s Božjom snagom i s Marinom, kakvu je i ona dobivala i kakvu dijeli i daje. Marija, majka milosti, njezin život nije bio niti malo lagan. Nije to bio nikakva turistička atrakcija. Nije ona rekla, ja sam rodila Boga i meni je lako. Naprotiv, nema pod nebom onoga što je teško, a da je nije dotaklo. Zamislimo rođenje Boga u štali, bijeg u Egipat da joj ne ubiju dijete, gubi dijete u hramu, gleda sina mrtvoga na križu u svom krilu, ali nikada nije posumnjala u Boga. Marija vjeruje da je ono što se je događalo kroz muku, bol, patnju, da je to put samog Boga koji je došao da nas spasi, da spasi svakoga čovjeka. Zato, sestre i braćo, svi mi koji nosimo svoju patnju, koji nosimo svoje boli, mi koji nosimo svoje križeve, koji pod njima padamo i posrćemo, neka nam Marija bude uzor u toj boli i patnji, da dozovemo našega Boga, da dozovemo našega prijatelja i brata Isusa Krista, da dozovemo Mariju da s njima to podijelimo. Oni to mogu, jer gdje je to snaga Marije koja živi od vjere svoga Sina Isusa Krista, to je život Mariji koja gleda na svaku situaciju očima vjere u Boga i ona je upravo izdržala sve snagom vjere i molitve. A da pouzdana i ustrajna molitva čini čuda, potvrđuje ispovijed jedne vjernice u jednoj radio emisiji. Veli ona, preko 20 godina sam molila za svoga muža, vapila sam u suzama da se dogodi njegov susret sa Isusom Kristom. Nažalost, svaki danom je postajao sve goriji. Za molitvu nije htio čuti, za svetu misu još manje, a psovka nije silazila s njegovih usta. Vidjela sam da je nesretan i nije mi ništa drugo preostalo nego da molim i molim da se dogodi čudo njegova obraćenja. I jednoga dana došao je sa društvom da mi kaže da ide u Međugorje. U prvi tren sam bila presretna, ali me nakon toga obuzeo strah. Što? Ako se ništa ne dogodi, ako se ne dogodi obraćenje. Željno sam čekala njegov povratak. Vratio se na moje čuđenje s krunicom u ruci. Sada ni jednu večer ne preskačemo molitvu. Sada kada ja klonem, on me hrabri. Na svetoj misi smo kao obitelj zajedno svake nedjelje. Ono što meni nije uspjelo preko 20 godina, to je uspjelo Gospi za jedan dan. Dovela mi je muža svojemu sinu, otvorila mu oči, ispunila dušu mirom. Danas smo kao obitelj tako sretni i presretni i Bogu i Gospi zahvalni. Nema križa koji kao obitelj ne možemo prihvatiti i prigrliti. Nema nevolje s kojom se ne možemo nositi. Krunica je postala odgovor na naša pitanja. Krunica je postala lijek za sve naše boli. O, braćo i sestre, kako li su čudesni susreti s Isusom i njegovom majkom Marijom. Samo jedan živi susret s Isusom
promijenio je život ovome čovjeku. Samo mala oskrenuta vrata naše duše Bog će iskoristiti da se k nama useli. Zato budi ponosan, moj hrvatski narode. Budi ponosan što te Bog čvrsto privinio u svoje srce i grlite zagovorom majke od milosti koju ovdje častimo pod imenom Gospa Ramska. Budi sretan jer imaš onu kome se možeš povjeriti. Imaš zagovornicu i zaštitnicu kojoj si je stalo do tvoga dobra. Imaš zvijezdu koju ti pokazuje put. Imaš majku milosti. Evo ovdje si na izvoru pravome, na istinskome izvoru, ovdje si na pravu putu. Zato, brate i sestro, ne vraćaj se odavde prazan, ne vraćaj se odavde s ovoga svetoga mjesta isti, jer ovo je mjesto istinskih susreta Boga i čovjeka, Marije i vjernika. O, kako ne klicati, kako ne davati slavu Bogu zbog mnoštva onih koji su na ovome svetome hrvatskome tlu otkrili svu ljepotu svoje vjere, koji su ovdje prohodali u svojoj molitvi. Koliko je suza pokajnica isplakano u ispedaonicama, koliko je oni koje je Bog po Mariji zahvatio svojom ljubavlju i obratio. Zar nam trebaju veća čudesa i čudo? Zar je potrebniji veći znak s neba? Zato glavu gore, narode moj, ali i srca gore. Budi Kristov, budi Gospin i ne boj se, jer imaš najjače i najubojitije oružje protiv nesreće i protiv zla. To je molitva, to je misa, to su sakramenti, to je krunica. Nemaš pravo na nevjeru, moj hrvatski narode. Nemaš pravo na psovku. Nemaš pravo živjeti svakako i biti svakakav. Nemaš pravo sijati mržnju kad te je ljubav stvorila. Prihvati Gospinu ruku i poruku mira, radosti i ljubavi. Otvori svoje uši na titraj Gospinoga glasa i bit ćeš sretan, bit ćeš blagoslovljen. A što nam drugo i treba, dragi Gospini štovatelji, dragi ramljaci, to vam želimo od srca i danas i sutra i u sve vijeke vjekova. Amen.